Zanima me kako se uči jasin. Ja nisam pokrivena, ali volim da izučim i učim ga sa dovom kulhu više godina. Tako učim, ne znam da li, li griješim. E, imamo ovdje dvije konstatacije e, kako se uči jasin. Jasin je jedna od... 114 sura u Kuranu. Mi imamo problem sigurno našim podijeljima da se sura Jasin u datom momentu mnogo više forsira nego druge kuranske sure. Nema ništa loše da se, da se sura Jasin prouči, da se nagrada proučenog pokloni nekom od mrtvih naših ilda to za sebe čuvamo, ali ne treba samo forsirati čitanje sure Jasin. Imamo mnoge druge sure koje tretiraju određena pitanja koja nisu spomenuta u suri Jasin. Tako da, znači, pročitati Jasin kao i svaku drugu suru u Koranu, početi od Jasin u Al-Quran il-Hakim i završiti do zadnjeg znači, ajeta. Ništa posebno, ako smo odlučili da to bude naša nagrada, tako će i biti. Ako na kraju učenja kažemo gospodaru, molim te da kod ovog učenja Jasina daš i podariš mome, ocu i mojoj majki, nadamo se ako Bog da će oni imati tu nagradu. To je što se tiče učenja sure Jasin, ne treba samo forsirati učenje sure Jasin, jer ne postoje vjerodostojni argumenti koji kazuju na posebno sure Jasin. Ovdje ona, ova naša sestra kaže, ja učim sa dovom kulhu vallah, كله من الله نية كله الله سورة الإخلاص كله الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سورة الإخلاص كي أفرديك